A tko je bio šerif Patković? Životni i ratni put se veže uz zapovjedništvo 2. bataljuna 7. muslimanske brigade armije RBiH, a kasnije i kroz različite političke dužnosti. Poznati po ekstremnim izjavama, poput one da se stavlja na raspolaganje u ratu Hamasa i Izraela. Evo nekih detalja njegovog životopisa i aktualne optužnice. U svojim 20. godinama je Patković zapovijedao 7. muslimanskom brigadom, koja je u svom sastavu imala i strane borce, takozvane mudžahedine. Hrvatima i Srbima u izjavama nameće kolektivnu krivnju, dok zapovjednu odgovornost za zločine u Dusini kraj Zenice i danas službeno pred sudom negira. Na Haškom sudu je Patkovićevo ime spomenuto još 1998. godine u svjedočenju Željke Rajić, koja je tvrdila da je osobno priznao kako je ubio njenog supruga Zvonku. Znači, Zvonko Rajić je imao u tom momentu status ratnog zarobljenika i uživao pravo na zaštitu na osnovu zakona običaja ratovanja priznati zajedničkim članom 3a Ženevskih konvencija. Poznat je po svojim jakim islamističkim uvjerenjima kako u ratu tako i danas, što je zabilježeno na početku nedavnog sukoba Izraela i Hamasa. Onako kako to najbolje znate sa Tekbir! Brigada pokreta Al-Hamas nastala iz političkog krila muslimanskog bratstva. Mene duboko posjeća na 7. ja, ko komandant, evo kažem i ambasadoru, ali ko čovjek stavljam se na raspolaganje u datom trenutku da im se pridružim. Na samom početku 1993. ubojstva 10 ljudi u Dusini, sakaćenja poput vađenja srca i očiju, teško da su mogla proći nezapaženo kod tadašnjeg zapovjedništva, tako da se ime šerifa Patkovića spominje i pred sudom BiH u predmetu Subotić-Vehid zvani Geler. On je prvostupanjski osuđen na 14 godina, u drugom stupnju mu je apelacijski odjel suda BiH smanjio kaznu na 11 godina i tu se ponovno otvorila priča o ubojstvu Zvonka Rajića, Dusina, šerif Patković, zapovjednik itd. Malobrojni Hrvati u mjestima oko Zenice nisu predstavljali prijetnju brojnim Bošnjacima, tako da je tadašnje stanovništvo zločine trebalo shvatiti kao zastrašivanje i znak za bijeg. U Dusinu se nije vratio živjeti nijedan Hrvat. Kako se izjašnjavate po predmetnoj optužnici, broja i datuma kako je to već naprijed konstatovano? Časni sude, izjašnjavam se, nisam kriv. Ja ne bi u ovom momentu govorio zašto je ovo ovoliko trajalo. Ja kao legalista, ja poštujem rad tužiteljstva, ja cijenim rad posebnog odjela 1 za ratne zločine, koji rade svoj posao kako najbolje znaju i umiju i evo, mislim da svi trebamo biti zadovoljni što je konačno optužnica podignuta i potvrđena. Patković je nakon rata ušao u politiku. Našao se na dužnosti ministra za boračka pitanja Zeničko-Dobojske županije, a bio je i savjetnik ministra branitelja federacije. Njegovo stavljanje na raspolaganje Hamasu je prijavljeno SIPI, na što je Patković ministru sigurnosti Nešiću odgovorio: "Ne brini Nešiću, tvoji prsti su simbol presuđenog genocida, a moji svjedoci onom koga se bojimo i kojem se klanjamo."